održavanje otmetnica, to je da ljudi koji su se pojavili tamo i s ciljem provokacije nisu bili dio službenog protokola i kao tako mislim da smo svi, kao takvi, mi smo svi poslali jednu jasnu poruku koja se opet pokušala, da bih rekao, izvrnuti u javnosti. Hrvatska demokratska zajednica pokazuje jedan respekt prema svim ljudima koji su sudjelovali u stvaranju Hrvatske države, hrvatskih branitelja i pri tome se ne vodi nikakvom isključivošću da bi išli prema ljudima koji su tada u tom trenutku bili pripadnici HOS-a, odnosno s početka bili pripadnici HOS-a, oni su dali svoj doprinos i ti ljudi su u konačnici nastavili borbu za Hrvatsku državu unutar službene Hrvatske vojske, unutar Hrvatske brigada i kao takvi sudjelovali u pobjedi i stvaranju Hrvatske države u cijelosti. Tako da nikako se ne može poduprijeti nekakve teze koji iznose pojedini, ja bih rekao, političari ili politički komentatori koji su imali prilike pročitati posljednjih dana u medijima. Mi smo u Hrvatskoj možemo jasno utvrditi da nije pitanje odavno što se govori, nego tko to govori. I ako pogledate da imate s jedne strane Most, odnosno Raspudića koji predstavlja nekakvu, ajmo reći, krajnju desnicu i ovdje s druge strane imate političkog komentatora Pižulića koji predstavlja kao nekakvu ljevicu, vi dobijate jednu jasnu formulaciju s kojom se Hrvatska demokratska zajednica već susrela, ja bih rekao, na predsjedničkim izborima i mnogim drugima gdje imate jednu spregu ljevice, odnosno krajnje desnice, na taj način pokušavaju stvoriti jednu atmosferu u društvu koja ne treba nikome. To smo već vidjeli baš na predsjedničkim izborima gdje ste imali situaciju da ono trena kada Škoro nije bio taj više, onda je trebalo slušati sve ostalo što nije pripadalo njima. Na takav način mislim da se odnose i ovaj dio obljetnice Hrvatske demokratske zajednice, odnosno obljetnice, ispričavam se, Maslenice, gdje Hrvatska demokratska zajednica je dakle jasno dala svoje stavove i pri tome stojimo čvrsto. HOS-ovci kao dečki koji su sudjelovali u Domovinskom ratu su prepoznati kod nas, mi smo i zahvalni na način za sve što učinili Hrvatsku državu.